Govoreći o modi, često zanemarujemo onu mušku. Prilogom koji slijedi ispravit ćemo nepravdu prema zaljubljenicima u odjela, a u tome će nam pomoći pulska dizajnerica Anja Stehlik. Anja Stehlik godinama uspješno plovi modnim vodama. Svojim kreacijama istaknula se još za vrijeme studija na Tekstilno-tehnološkom fakultetu u Zagrebu, da bi je potom profesionalni put odveo u inozemstvo. No tamo nije ostala, već se vratila u rodnu Pulu. Mislim da nije bitno iz kojeg grada se gradi brend, ali to neki veći ili manji grad, dok god ja to radim stvarno sa velikom strašću da izgradim ono što želim. Da, imala sam, puno toga sam asistirala na raznoraznim revijama, snimanjima, bila sam na natjecanjima u Londonu, Kanu sam predstavljala kolekcije i nekako sam skupila znači sva ta iskustva i 2009. godine vratila sam se u Pulu. Sve se posložilo tako da sam upravo ovdje našla proizvodnju koja me može pratiti i krenula evo stvarati taj neki novi svoj hrvatski brend. Iako je Anja isprva kreirala modu za žene, susret sa svjetskim trendovima pokazao joj je kako upravo u muškoj modi postoji veliki prostor za inovacije i napredak. Kod muškog odjevanja bitna je ta harmonija boja, harmonija strukture materijala, tako da evo sve više muškaraca zaista posvećuje puno pažnje što se tiče odjevanja. Pa svake godine mislim to sve više i više, jer ako nekim novim generacijama oni žele kombinirati neke različite boje, neke različite strukture. Tako da ja sam to primijetila da je nedostatak toga svega unazad 10 godina, ali evo svake godine mislim da je sve više i više oni teže za malo življim oblačenjem, malo življim bojama i da to bude nekako personalizirano. Kada je o personalizaciji riječ, ona je posebno važna pri izboru odjela. Naime, konfekcija često ne može odgovoriti na zahtjeve klijenata, pa je takva odjela potrebno dodatno krojački prilagođavati. No, kod takozvanih tailor-made odjela, muškarac u samom startu sudjeluje u odabiru materijala koji se onda koriste prema točno određenim mjerama. Ovdje dolaze stvarno različiti ljudi iz poslovnog svijeta, dolaze sportaši, i mislim da se sa svakim mi prodiskutiramo ta odjela, kako se može napraviti da to zaista bude odjelo prema njegovim željama. I mislim da je to jako bitno, da nije to samo obično konfekcijsko odjelo, nego da zaista možeš dobiti ono odjelo kako želiš, kako želiš da se prezentiraš. Da je svako odjelo posebna priča, dokazuje i pulski sportaš kojeg je Anja izabrala za zaštitno lice kampanje. Riječ je o prvaku Europe u kickboksingu, kojemu je ključno da ga odjeća ne sputava u kretanju. Sviđa mi se to što je dosta moderna, nije klasika, nema crnih odjela. Koliko god imaš ludu ideju, ona će to prihvatiti i napravit će od toga čudo. Znači, mislim da čak nije dizajner, nego čarobnjak. Ovom prilikom oboje smo obukli karirana odjela. Inače, voliš takav stil odjevanja, uzorke različite ili? Pa volim sve što nije normalno, ajmo reći. Volim da odskačem od neke normale, znači ne volim ništa crno-bijelo i u nekim dosadnim bojama volim da su neke vesele boje i da kad obučim to da me neko, kad prolazim da me neko stvarno pogleda i kaže ono. Da su boje apsolutni trend u muškoj modi, svjedoči i bivši sportaš koji voli Anjine kreacije. Još uvijek se osjećam dosta mlad ovako, makar imam neke godine već ovoga, pa volim se malo i poigrati s bojama, ali ne volim da u nekom normalnom danu budem baš jako onako štur, tako da volim se poigrati sa tim kombinacijama. Ja sam s Anjom inače prijatelj već neko duže vrijeme, čak i za svadbu ovoga sam imao njezino odijelo koje mi je napravila. Ne znam da li je to možda među prvim odjelima koje je i napravila. Naravno da imam i neke njezine sakoe, ali općenito mi se sviđa ovoga i meni ti krojevi njezini dobro stoje, tako da volim kod nje ovoga malo zalutati u dućan i vidjeti šta ima novo. Jedna od Anjinih novosti koja posebno veseli Puležane s puno stila je i kombinacija odjela za roditelje i djecu. Kreira ih za posebne prigode, a unutrašnjost obogaćuje omiljenim likovima iz crtića. Maleni su time oduševljeni, a i mi smo bili oduševljeni viđenim.
Anja je dokaz da se i izvan velikih središta mode može uspješno živjeti i stvarati. Potrebno je samo vjerovati u sebe, biti uporan i kreativan. We'll be right back.